Gospodine predsjedniče i vrhovni zapovjedniče Oružanih snaga Republike Hrvatske, počasno zaštitna bojna postrojena u vašu čast i spremna za pregled. Prijavak podnosi brigadir Elvis Burču. Gospodine predsjedniče i vrhovni zapovjedniče Hrvatske vojske, nakon službe načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, predajem vam stijeg glavnog stožera Hrvatske vojske. Gospodine generale, hvala vam na časnoj i predanoj službi Hrvatskoj vojsci i na dužnosti načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske. Hvala domovini vjera. Gospodine admirale, predajem vam ovaj stijeg glavnog stožera i obvezujem vas na časno i predano služenje Hrvatskoj vojsci, Republici Hrvatskoj i glavnom stožeru Oružanih snaga Republike Hrvatske. Gospodine predsjedniče Republike i vrhovni zapovjedniče Oružanih snaga, prisežem na časnu i predanu službu načelnika glavnog stožera na dobrobit Republike Hrvatske i njezinih oružanih snaga. I ovo je do sada najodgovornija dužnost koju imate, prema tome knjige nikad dovoljno, ali ovo je sada točka u kojoj je razboritost, moć prosudbe, staloženost još važnija. Vojnički poziv je poziv, to nije samo profesija. I kada za nekoga kažemo da je profesionalac u vojsci, to nije završetak priče. Vojnik je onaj koji se daje u cijelosti, onaj koji ne pita, onaj koji prima udarce, onaj koji ne očekuje riječ hvala u svakom trenutku. Vojnik je onaj koji na kraju krajeva u današnje vrijeme, a to je jako mali broj ljudi, jest spreman ili spremna, imamo sve više i žena, dati svoj život. Dragi general, dragi Mirko, hvala ti što si svoj život nesebično posvetio služenju našoj domovini i Hrvatskoj vojsci. Od srca ti želim da vrijeme koje je pred tobom provedeš u krugu svoje obitelji, supruge, i posvetiš se stvarima koje će dodatno oplemeniti i ispuniti tvoj život i život tvoje obitelji. Viceadmiral Hranj je vrhunski časnik, hrvatski branitelj, sudionik Domovinskog rata, školovan u Sjedinjenim Američkim Državama. Tijekom vojne karijere obnašao je niz zahtjevnih i odgovornih dužnosti u Ministarstvu obrane i u Hrvatskoj vojsci. A kao jedan od ključnih časnika u Hrvatskoj vojsci, admiral Hranj, upoznat je sa stanjem u obrambenom resoru, te s projektima i aktivnostima u Hrvatskoj vojsci. Očekujem da se red i vojna stega, koja su izravno nadležnosti načelnika glavnog stožera i linije vođenja zapovijedanja, poštuju i provode, te kao ministar obrane inzistira na nultoj toleranciji na nevojničko i nestegovno ponašanje. Hrvatska vojska je ponos cijelog naroda i tako mora ostati.
Zahvaljujem se svima onima koji su svojom odlukom i svojom suglasnošću mi ukazali čast da obnašam ovu važnu, visoku i odgovornu dužnost. Pred nama je period intenzivne modernizacije za razvoj sposobnosti za odgovor, mi vojnici bi rekli, na klasične vojne prijetnje, ali isto tako i one druge, hibridne, asimetrične, prijetnje vezane uz terorizam, prijetnje koje dolaze iz kibernetičkog područja, ali i one prijetnje koje danas nisu u opisu naših poslova, ali već sutra mogu biti naša zadaća. Treba nam rad, red i stega. Pri tome ću se truditi prije svega osobnim primjerom, ali i kroz sustav zapovijedanja i nadzora. Pozivam sve zapovjednike da zajedno sa mnom pri tome imamo nultu toleranciju za neprihvatljive oblike ponašanja. Zahvaljujem Bogu što sam ostao živ u ratu i što mi je dao snage za dalje pa sve do današnjega dana i molim ga još malo zdravlja i u mirovini. Hvala mojim roditeljima, Ivi i Ivanu, rodili su i odgojili 6 sinova i 2 kćeri. Hvala mojoj supruzi Marijani koja je tu, sinu Tomi i kćeri Ivani. Bez njih ne bih postigao ovo što jesam. Zahvaljujem hrvatskim braniteljima koji su položili svoje živote, nestalim i ranjenim, umrlim i još onima koji su živi i njihovim obiteljima, a posebno iz moje 4. gardijske brigade. Hvala i svim suborcima na čelu sa generalom Gotovinom koji smo prošli rat u borbi za obranu i oslobađanje svoje domovine. Želim samo posebno istaknuti naš najbolji projekat u ove 4 godine mandata, a to je usmjerenje na ljude, njihovo poštivanje i reguliranje materijalnih prava i boljih uvjeta života i rada. A to ne bismo uspjeli bez snažne potpore ministra i Vlade Republike Hrvatske. Gospodine potpredsjedniče Vlade i ministre, hvala vam od srca i vama i predsjedniku Vlade.